Pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Danas ću vam pokazati kako radim čokoladna jaja u žlici. Ideju sam pronašla na internetu, ali sam ih ja ukrasila i na neke druge načine. Ovdje imam čokoladu za kuhanje, ali možete koristiti mliječnu čokoladu. Čokoladu sam otopila na pari. Ovdje sam pripremila žlice. U svaku žlicu stavljam čokoladu. Stavit ću i kratko u hladnjak da se čokolada stisne. Ovdje imam bijelu čokoladu. Nju ću isto otopiti na pari i ostavit ću je samo kratko da se prohladi. I sad sa bijelom čokoladom radim oblik bjelanjka. Ovdje imam žute i narančaste bombone koje će imitirati žumanjak. Stavljam ih na sredinu bijele čokolade. Ovdje imam šarene ukrase za kolače i torte. Poredat ću ih po bijeloj čokoladi. A sad ću uzeti malo otopljene tamne čokolade i crtat ću po bijeloj čokoladi. I sad ću ostaviti u frižider da se čokolada stisne.